iskorak, novo širenje, dakle, da, mobilna aplikacija dostupna. Tako je, dakle, ta mobilna aplikacija će biti dostupna, dakle, da oni svi koji će biti, dakle, prije toga, ja se nadam, ipak educirani, dakle, omogućit će im pristup onoj literaturi nekim drugim građama, dakle, nekim novim informacijama, da budu u to, dakle, da budu jednaki kao mi svi koji vidimo, dakle, koji smo tu pa i roditelji koji to prate, dakle, da budu u toku sa građom, ali da mogu pratiti, dakle, da mogu pratiti na adekvatan način i da mogu imati pristup toj građi. To je jako važno za one koji ne može... Ima lektirne građe? Lektirne građe nema nikad dovoljno. To će reći i knjižničar, to će reći roditelji, ali i lektirne građe koja je dobro obrađena. Znači, i onako kako treba obraditi na metodološki način, a i onako kako je prihvatljiva za ovo. Dakle, to je važno. Koliko imate naslova lektirne učenike? Širi se taj naslov, dakle, ne mogu vam reći brojčano, to niko ne može ovog trenutka reći, ali mislim da se djeca malo tu muče, nije im lako, s obzirom da im neki naslovi jako teško padaju, neki naslovi su malo lakši. Treba im potpora. Ali ih mogu naći kroz aplikaciju te naslove? Dakle, neke. Kroz aplikaciju neke mogu naći. Pomoć im je da kako ipak knjiga, ali aplikacija će velike pomoći zato što će se moći logirati kroz aplikaciju na takve naslove, pa će im to biti jedan olakšan put. Da. Kad te stvari pogledate, stvarno vidite kako toga jako modrosti. I ova aplikacija će stvarno omogućiti da slijepe osobe u svakom trenutku mogu doći do knjige. To sam ne bila praksa svakog rada, znači to je putem pošte, da pošta donosi na kućnu adresu. I druga opcija putem pošte u Zagrebu je online knjižnica gdje su naši korisnici dobili lozinku, pa su sami sebi skidali knjigu na računalo, onda s računala prebacivali u reproduktor, a sada će imati to direktno, znači za pametnim mobitelom dođu u knjižnici automatski, dođu gdje ko želi i automatski slušaju. Onda je recimo da aplikacija sam na taj način da postupi ostale ovdje, znači knjižnica i moje knjige. Kad uđu u knjižnicu, kao i sam druga knjižnica, tu su sve knjige su u našem fondu. Neku knjigu odaberete, automatski posuđujete i spremno se u vašu mapu moje knjige i tamo stoji 30 dana. Nakon 30 dana se ona automatski briše iz te mape, tako da morate ići dalje. Znači, nema ograničenog broja, ne znam, da koliko knjiga želite posuđiti. Te dodam što mislite da je važno sloboda? Pa ništa, ja bih zahvalio svima koji su doprinijeli u stvaranju ovog projekta i pozvao sve korisnike kojima je to potrebno, koji mogu da nam se jave u zakladu i apeliramo i na one sve koji mogu pomoći da se ovaj fond literature dostupno slijepe u Hrvatskoj poveća. Evo, to su prije svega, mislim, na institucije države, ministarstvo kulture. Jednostavno se iznađe način da se taj fond poveća uz knjižnicu za slijepe i zakladu, to jednostavno nije dovoljno. Treba povećati na to pomoć rad. Nije pitanje samo ova literatura, recimo, elektristike, publicistike, lijepe književnosti. To je pitanje i literature za učenike, za studente, za istotno posti projekti. Znači, to je još uvijek ništa sustavno nije rješeno. Mi se svi borimo da tim ljudima učimo da imaju ravno kako ono što prečinu. Super. Hvala. Hvala. prostoru nacionalne i sveučilišne knjižnice, imamo neki od programa uživo. Konačno smo dočekali da možemo sjediti zajedno i razmijeniti mišljenja, vidjeti nešto novo i baviti se onim što nam je važno, što nam je aktualno. Današnja tema nam je jako važna. Nama kao knjižnici, kao nacionalnoj i sveučilišnoj knjižnici, kojoj je zapravo kako smo nedavno to istaknuli, područje djelovanja od trezora do oblaka. Nama koji se bavimo čitanjem i osiguravanjem i onoga što se čita i onog i platformi na kojima će se čitati. Nama koji radimo sa svim knjižnicama u Hrvatskoj, sa tisućama knjižnica različitih vrsta u Hrvatskoj i zapravo imamo posebnu ulogu i u obrazovnom, i u znanstvenom, i u kulturnom smislu. Posebno danas pozdravljam ovdje s nama nazočne predstavnike iz gradskih ureda,
bih rekla, u množini. Kao što je već kolegica uvodno napomenula, gospođu Ladu Žamarija iz Ureda za socijalnu zaštitu, zdravstvo, branitelje i osobe s invaliditetom, gospođu Maju Petrić iz Gradskog ureda za kulturu, međunarodnu i međugradsku suradnju i civilno društvo i gospodina Branimira Šutala, višeg savjetnika, gradonačelnika za osobe s invaliditetom. Dakle, šaljem vam posebne pozdrave i nadam se da nam je ovo samo otvaranje još jedne teme, jer imamo mi još puno različitih tema koje nas mogu voditi zajedničkom radu, suradnji i sinergijama. Istaknula zakladu, čujem, vjerujem, vidim. Pozdravljam gospodina Mirka Hrkača i gospodina Marijana Kopša. Temelj naših djelovanja i rada promišljaju na drugačiji način, jer postoje oni koji čitaju na drugačiji način. Dakle, želim vam ugodan i plodan gospodin rad i neka, naravno, sigurna sam, neću mi poželjeti to, nego ću reći da sam sigurna da ovo nije zadnja suradnja, nego još jedna nova koja će biti motivirajuća za ove buduće. Društva, zahvalila bi se prije svega evo, i kolegicama iz Komisije za osobe s invaliditetom, koje su i pokretači ove naše nacionalne kampanje i ja želim čitati, koja već od 2016. godine kontinuirano surađuje na promicanju pitanja i poteškoća za osobe sa oštećenjem vida i drugih poteškoća vezano uz recepciju i čitanje standardnog tiska. Dakle, Hrvatsko knjižničarsko društvo, osim što brine o samoj profesiji, važno je da otvara pitanja vezana uz pristupačnost pisane riječi i onoj skupini naših građana i stanovništva, dakle, koje ne mogu čitati standardni tisak na svakodnevni način. Moje ime je Marijan Puše, dolazim iz Slovenije. Se ispričavam, to neka riječ možda neće biti baš tačna kako bi trebalo. Pa da idemo na naš projekt. Znači, projekt Blinda, znači to je mobilna knjižnica za slijepe i slabovidne. To je veći projekt, znači projekt smo radili u konzorciju 8 partnera u 3 zemlje, znači u Sloveniji, Hrvatskoj i Njemačkoj. Ali to je samo početna faza projekta, znači da možemo u prvoj fazi da se razvije tehnologija, ali kasnije će se taj projekt razvijati i dalje i u više zemalja Europe. Dakle, znači Blinda je, kao što je već rečeno, projekat koji podupire Europska unija u sklopu Erasmus Plus projekta. Projekt je počeo u rujnu 2019. godine i završava se krajem travnja 2022. godine. Ovaj projekat je mišljen kao neki inovativni projekat na ovom dijelu, znači tehnologije koja je isključiva namijenjena slijepim i slabovidnim osobama u Europskoj uniji. I odlučili smo da idemo u razvoj ovih aplikacija baš zbog toga što smo utvrdili da takvih tehnologija i takvih aplikacija do sada još nije bilo.